Kinoklub Ogulin je nastao 2021. godine pod inicijativom naše ravnateljice Blanke Poljak-Franjković, koja nas je prepoznala na jednoj radionici i nekako smo zaključili da imamo jako puno potencijala za napraviti nešto ovako i desio se Kinoklub Ogulin. A naša prvenstvena misija, to je cilj, je edukacija mladih na području filma i kulture, s obzirom da ne djelujemo samo u području filma, tako da nismo samo pozicionirani na filmskoj industriji, nego širok spektar umjetnosti. Polaznici Kinokluba Ogulin su, pa ja bih rekao 90% mladih ljudi, naravno tu ima i ostalih, od profesora do ostalih entuzijasta. Kinoklub organizira razne radionice na području filmske umjetnosti. Među prvim radionicama koje smo imali je bila radionica za srednjoškolce i mlade, koja je bila financirana sredstvima HAVC-a. I tu smo nekako stekli tu neku gardu polaznika i naših kinoklubaša koji su i danas tu, pohađaju naše sve radionice. Iskoncipirali smo to na neki način znači imamo dio kao povijest filma, opća kultura filma, onda smo imali scenografija, rasvjeta i taj likovni element filma. I zadnji dio je bio čisto tehnički kao kamera i rukovanje opremom. Tako smo koncipirali tu radionicu. I iz te radionice smo dobili jako vrijedne članove koji su sada ostali s nama. Ja se uvijek trudim da ubacimo osim tehničkog aspekta, taj neki aspekt koji bi probudio maštu. To se može na raznolikim primjerima i to kao pokazati, ali mislim najbolje je iskustvo, zato je dobro znati i tehnički, ali je dobro odmah pripremiti ljude da krenu razmišljati o tome. Između ostalog, jako smo ponosni i na našu suradnju sa Hrvatskim filmskim savezom gdje smo prošle godine uspješno organizirali 56. revija Hrvatskog filmskog stvaralaštva i prije svega rekao da smo bili ponosnom partijom. To je proteklo izvanredno, jako puno posjetitelja, jako puno dobrih filmova i baš mislim da nam je to jedna od najboljih suradnji koliko ih možemo imati s obzirom da postojimo tek 3 godine. Mislim da s ovim suradnjama koje smo imali do sada i tim nekim partnerstvima da možemo samo zakoračiti još jedan korak naprijed, po meni jako veliki korak gdje možemo organizirati razne master klasove, razne možda i neki kampove, to je možda neki mali hint sljedeću godinu. I naravno nastaviti ovim smjerom kako smo krenuli dalje.